Poštovani gledatelji, dobrodošli u Mir i zemlje. U ovotjednoj emisiji donosimo... Delegacija Odbora za poljoprivredu i ruralni razvoj Europskog parlamenta sastala se u Sisku s proizvođačima svinjskog mesa i ekološki poljoprivrednih proizvoda. Med, medica i propolis samo su neki od brojnih pčelinjih proizvoda koji se nude posjetiteljima na već 10. danima meda u Bjelovaru, koje organizira pčelarska udruga Bilogora. Delegacija Odbora za poljoprivredu i ruralni razvoj Europskog parlamenta, koja je na poziv hrvatske zastupnice u Europskom parlamentu Marijane Petir boravila u Hrvatskoj, sastala se u Sisku s proizvođačima svinjskog mesa i ekoloških poljoprivrednih proizvoda. Proizvodnja svinjskog mesa najvažniji je mesni sektor u Hrvatskoj s vrijednošću proizvodnje od 185 milijuna eura u 2016. Istekla je u Sisku na sastanku s proizvođačima svinjskog mesa hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu Marijana Petir. U prošloj godini ukupni uvoz mesnih proizvoda od svinjskog i goveđeg mesa bio je oko 10.000 tona, što je povećanje za 17% u odnosu na prethodnu godinu, dok je izvoz u zadnje dvije godine na godišnjoj razini oko 4.000 tona. Petir je istakla i kako je sektor uzgajivača svinje iskazao u prošloj godini financijski gubitak koji je gotovo dvostruko veći u odnosu na 2015. Iako je lani u sektoru svinjogojstva zabilježen najveći izvoz svinja za klanje u zadnjih 5 godina. No samodostatnost u svinjskom mesu iznosila je svega 60%, dok je potrošnja svinjskog mesa u padu. Uvoz mesa ozbiljno ugrožava opstojnost sektora. Svjedočili smo u Hrvatskoj situacijama da je meso koje dolazi na police hrvatskih supermarketa i po nekoliko godina zamrznuto, a da se zbog izostanka uvođenja datuma klanja na etikete i roka koliko meso smije biti zamrznuto, javljaju mnogobrojne zlouporabe. Ono što nije dobro za građane Europske unije, nije dobro niti za Hrvate. Hrvatska može svojim zakonom propisati kvalitetu mesa, rekla je Petir, koja smatra kako se to pitanje treba rješavati na razini Europske unije. Predsjednik Županijske obrtničke komore i vlasnik mesarskog obrta istakao je kako je zakonski okvir, koji nije sklon malim proizvođačima, doveo male mesare do propasti. Također nabava sirovine domaće kvalitete je problem koji želimo, nadam se, promijeniti u budućnosti, no međutim bez pozitivnih programa koje će države raspisati i evo operativnog programa koje smo imali prema 7-8 godina koji je bio takav kakav je bio, danas nemamo nikakve jasne strategije razvoja svinjogojstva u Republici Hrvatskoj. Predsjednik Središnjeg saveza uzgajivača svinja Hrvatske upozorio je na neravnopravni položaj svinjogojaca u Hrvatskoj u odnosu na svinjogojce u Europskoj uniji. Mi smo svi bili prisiljeni uzimati kredite po nepovoljnim kamatama, to su kamate bile 5, 6, 7, a negdje i 9%. Ja postavljam pitanje ovdje jasno i glasno, koja proizvodnja može opstati na 9% kamata. Boravak u Sisku bio je prigoda i za predstavljanje znaka meso hrvatskih farmi, ali i degustaciju sisačke salame. No delegaciju je oduševio posjet obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu najboljeg hrvatskog mladog poljoprivrednika iz 2015. koji proizvodi više od 60 vrsta voća i povrća iza kojeg je ekološka poljoprivreda stil života. Bavimo se preko 60 hektara povrtlarskih kultura. Od toga je evo najzastupljeniji grah, tikve, krumpir, luk, znači kulture. Imamo poput blitava, salata, zelenjave, dio naravno prerađujemo u ovom pogonu za preradu. Zastupnica Petir, koja je i ambasadorica projekta Europske pučke stranke za izbor najboljeg mladog poljoprivrednika u Hrvatskoj, ponosna je na hrvatske mlade poljoprivrednike i njihove projekte, no istakla je kako se tek mali broj mladih danas odlučuje za bavljanje poljoprivredom, što pak dovodi do problema generacijske obnove. Primjer Ivana Veselića jest primjer generacijske obnove, zato što je on naslijedio OPG od svojih roditelja, odlučio se školovati za to, dakle stjecati nova znanja, ostati ovdje u selu, novom selu Palanječkom, ostati u Hrvatskoj i proizvoditi.
I ja mislim da upravo taj njegov primjer je dobar primjer kako poljoprivreda može pomoći u samozapošljavanju mladih ljudi, ali s druge strane mi smo ovdje da prepoznamo probleme s kojima su ti mladi ljudi suočeni i da im osiguramo resurse poput poljoprivrednog zemljišta, poput mehanizacije i sveg onog što im je nužno da bi oni mogli razvijati svoju proizvodnju. Petir je upozorila i kako zakonodavstvo na razini Europske unije ne poznaje razliku između mladih poljoprivrednika i poljoprivrednika početnika, što je također veliki problem. Da bi se prijavio neko na startup mjeru, to je, događa se da je potreban standardni output proizvodnje od 8000 eura, što bi u prevodu nekome bilo tu u Hrvatskoj 3,66 hektara jabuka, što je jako, mislim, nemoguća misija za nekoga mladoga poljoprivrednika ko počinje, koji nema, to je suludo. Tako da se nadamo da ćemo u novom programskom razdoblju to ipak promijeniti. Isto da se onda razlikuje početnik, potpuni i neko ko preuzima obiteljsko gospodarstvo. Inače, u Hrvatskoj je 9% mladih poljoprivrednika u ukupnom broju poljoprivrednika, a i od 2010. povećana je i površina u ekološkoj proizvodnji za 300%. Ukupna biljna proizvodnja odvija se na oko 90.000 hektara, što je oko 8% ukupno obradivih površina. Dio ih obrađuje i Ivan Veselić novim strojevima nabavljenim kroz mjere ruralnog razvoja. Ukupan vrijednost projekta je 1.400.000 kuna, preko 20 strojeva je, povrate znači 1.200.000, što je naravno preko 90%, tako da je to super. Još od nekih problema, evo, znači, projavljujemo se dalje na ruralni razvoj na svaku mjeru, međutim, ja više ne spadam, evo, u mlade poljoprivrednike, to je jedan apsurd, znači, koji ja nakon 5 godina nositelja gospodarstva više nisam mladi ni u sustavu poticaja, ni u ruralnom razvoju, tako da, evo, to su neke, evo, stvari koje nas muče. Međutim, ima i dobri stvari, evo, radimo dalje, širimo se. Upravo Ivan, koji smatra kako treba potaknuti ljude na put ekološke proizvodnje, primjer je kako bi trebao izgledati život na hrvatskom selu, s kojim se sada upoznala i delegacija Odbora za poljoprivredu i ruralni razvoj Europskog parlamenta, koja je po prvi puta u službeni posjet Hrvatskoj došla na poziv hrvatske zastupnice u Europskom parlamentu Marijane Petir. Već 10. godinu za redom u Zadru je održan festival smokve. Svrha festivala, promocija je gastronomske ponude zadarskog kraja. U sklopu festivala smokve pod okriljem Muzeja antičkog stakla održana je manifestacija Gastro smokva. Na manifestaciji posjetitelji su mogli vidjeti šaroliki izbor hrane i pića spravljenih od smokve te ih besplatno degustirati. Glavna organizatorica festivala, Sandra Babac, komentirala je korištenje smokve kao zadarskog brenda te budući smjer ove gastro manifestacije. Mislim da Zadar ima jedan dobar brend, ne samo Zadar nego i Zadarska županija. Ja sam danas ovako javno rekla da zapravo prepuštam tu manifestaciju u ruke institucija koji imaju opisu posla da se time bave. Dobili su proizvod kojeg dalje mogu održavati, njegovati. Sigurno sam da će sve skupa rasti. Muzej antičkog stakla već 5. godinu za redom sudjeluje u festivalu smokve. O suradnji s glavnom organizatoricom Sandrom Babac, kao i o drugim gastroenološkim projektima koje je muzej ugostio, pričao je ravnatelj muzeja Ivo Fadić. Pa ja mislim baš pred 5 godina smo i radili nagrade staklene smokve na postolju koje je ona dijelila ovim najzaslužnijim, naravno. I pred 2 godine smo čak radili pladan stakleni u obliku lista smokve, a inače vrlo jako nas veseli da je, evo, sajam smokve se prebacio i u dijelom, naravno, i u Muzej antičkog stakla i zadovoljni smo da možemo biti domaćini ovako kvalitetnog sajma degustacije proizvoda od smokve. Imali smo u samom početku kad smo otvorili muzej, imali smo degustacije maslinovih ulja, imali smo ovu godinu čak festival vina, odnosno
proizvođača ovih kvalitetnih vina sa zadarskog područja i Zadarske županije. Direktor turističke zajednice Zadra, Ante Rados, istaknuo je značaj promocije domaćih proizvoda u sklopu turističke ponude zadarskog kraja. Mi svakako podržavamo ovakve manifestacije koje i na logistički način ili na financijskom nekakvom potporom, zato što smatramo da je u ukupnom turističkom doživljaju i turističkoj ponudi u sadržajima vrlo, vrlo bitna komponenta predstavljati svoju destinaciju kroz gastroenološku, ponajprije gastroenološku ponudu. Dakle, to je ponuda koja zapravo upotpunjava, kažem, taj turistički doživljaj. Mi kao turistička zajednica prepoznajemo ovakve manifestacije i dobivamo zapravo i povrat od naših gostiju koji su izrazito zadovoljni sa takvim načinom predstavljanja destinacije. Kroz Gastro Smoku brojni su izlagači predstavili svoje proizvode od smokve. Radimo sladoled, mi smo slastičarna, znači po talijanskoj recepturi. I eto, možemo se pohvaliti da u naše sladolede stavljamo samo svježe voće, znači sve prirodno i svježe svaki dan. Pa imamo marmelade, imamo slastice, uglavnom to je to, a pripremam i u pripremi nam je i liker koji ćemo pustiti u promet. Nadam se za sljedeći festival smokava da će biti u promet. Svoje proizvode su došle predstaviti i učenice poljoprivredno-prehrambene škole Stanka Ožanića. Na izradi ovog jela smo radili mi učenici iz učeničke zadruge Vridne ruke. Smokve dolaze tu iz naših krajeva, iz Dalmacije. U ponudi imamo krostatu smokava, kotunjadu, džemu smokava u kombinaciji sa limunom i cimetom. Festival smokve, kao i slične manifestacije, zasigurno će pridonijeti gastronomskoj promidžbi Zadra kao i zadarske regije. Priprema pčela za prezimljavanje posao je kojeg treba obaviti izuzetno odgovorno. Treba napraviti pregled svih okvira, matica i samih legla. Mnogi ljudi razmišljaju o tome da se bave pčelarstvom jer se dobrim radom oko pčela može zaraditi za život. Međutim, ako nije ispunjen osnovni uvjet, bolje u taj posao ne ulaziti. Svi koji idu u pčelarstvo, uvijek to kažem, imam dosta početnika. A ako ima ljubav prema pčeli, može krenuti, ako nema ljubavi prema pčeli, bolje ne kreće. Ako gleda financijski udio, onda će brzo odustati. Prije nego što je krenuo, u pčelarstvo treba stalno ulagati, od opreme do znanja. Ako nisi ti dobar doktor svojih pčela i tu nisi kod kuće, neće uspjeti sigurno. Sad je jesensko doba, pčele treba polako pripremati za zimu. Kako se to zapravo radi najpametnije? Što je najbolje uraditi? Sad su glavne pripreme bile dohrana pčela, jer ova godina je bila jako ekstremna, tako da ako znamo da godišnje pčeljne zajednice treba za svoj razvoj 80 kg meda i ako tu pčela još nešto uzme, onda treba to velika dohrana. Evo sad jednostavno treba, sad je zadnje vrijeme koje smo trebali dohraniti pčeljne zajednice. Više sad ne bi smjeli hraniti pčele, da ne opterećemo pčele dugo živuće pčele, to su zimske pčele koje ulaze u zimu. One se ne bi smjele opterećivati preradom nektara. Na koji način je zapravo najbolje to sve skupa napraviti? Jesenski dio je veoma zahtjevan. Ja uvijek tu kad sam među pčelarima, tu treba jedna velika odgovornost. Mi pčelarimo sa eljer košnicama i jednostavno sad na jesen sve zajednice su nam na tri eljer nastavka i svake godine uzimamo ili oko 30-40% okvira koje pretopimo u vosak, a u plodištu menjamo 90% promijenimo, tako da su svake godine u plodištu mladi novo izgrađeni okviri. I sada na jesen obavezno napravimo pregled svih zajednica, znači od medišta do plodišta. U plodištu pregledamo sve okvire. Pogledamo stanje legla, jačine zajednice, matice, bez obzira što vodimo točne bilješke starosti matice, matice su označene, ali uz to treba obavezno pregledati leglo, jer sad i onaj neiskusan pčelar vidi svaku promjenu na leglu. Jer danas smo svjedoci, naročito ti zarazni bolesti kao što je američka gnjeloća,
koja se dosta je prisutna i kod našoj županiji i drugim županijama, tako ja uvijek pčelarima preporučujem obavezno detaljan pregled plodišta da se sigurni da vi na svom pčelinjaku nemate američku jugnu voću. Šta se dogodi? Na proljeće kad počnete manipulirati okvirima, ako to na jesen niste sada u pripremu u zimu uočili u toku sezone, na proljeće vi manipulirate okvirima i proširite si na kompletan pčelinjak. I onda nastaju problemi. To je gubitak jer tu nema liječenja, jednostavno tu se košnice i pčele zaguše, košnice se spale i to su velike štete i za pčelara i za državu. Kako zapravo izgleda ta bolest? Američka gnjoča to je bolest poklopnog legla. Znači ličinka kad se počela razvijati, bakterije koje napadaju, ona jednostavno počne trunuti i ona se pretvara u smjeđu masu. Kako stari, tako se pretvara u smjeđu masu, ta masa se razlije po čeli i zalijepi se za poklopac koje pčela nakon 8 dana ona poklopi svaku ličinku i lijepi se za poklopac, taj poklopac se uvuče unutra. Ja uvijek kad sam među pčelarima znam pričati im i govoriti, dajte na jesen pogledajte, ako su vam poklopci uvučeni ili ako su promijenili boju ili ako je tu i tam koji poklopac izbušen, ako pčela to će očistiti taj mered, međutim to ne može, to je tako lijepljiva masa smeđe boje koja čak ako stari nakon 2 mjeseca ili 3 mjeseca već dobi miris po truleš. I međutim, takvu zajednicu treba jednostavno zagušiti, a okvire i sve to, košnice se može napraviti dezinfekcija, a okvire i sve to vosak, sve to treba spaliti. Jedno to je rješenje danas, jer nekad smo mi koristili antibiotik s kojim smo to rješavali. Danas više to ne, u ulaskom EU, to je strogo zabranjeno i mi smo proizvođači hrane i toga se moramo držati. Znači, jel, ima pčelari još možda koji bi koristili taj antibiotik, ali on uđe u hranu, evo vidite, onda to nije dobro i za pčelara i za pčelarstvo. Zahvaljujući investiciji tvrtke Frutarija koja je 2014. godine u Lipiku otvorila hladnjaču kapaciteta 3000 tona, tamošnji OPG-ovi uspjeli su opstati. Velik dio njih već se 4 godine predstavlja i na manifestaciji Dane i voćara Lipika koja je održana proteklog vikenda. Proteklog vikenda Lipik je na 4. danima voćara Lipika okupio brojne voćare ne samo s lipičkog kraja već i iz drugih područja, ali i brojne druge poljoprivredne proizvođače koji su se željeli predstaviti ovom prigodom. 4. godina dana voćara, moramo reći da je ona vezana uz jednu investiciju koja se isto tako desila prije otprilike 4 godine, to je tvrtka Frutarija koja je otvorila ovdje smještene kapacitete rashladne za voće, povrće i ostale kulture. Dakle, evo, samim time mi smo u gradu Lipiku vidjeli priliku da, s obzirom da imamo osigurane smještaje, osigurano tržište, da pokrenemo, da pokušamo animirati naše građane, ali isto tako i građane iz ostalih gradova na proizvodnju voća, povrća i svega onoga što je potrebno za hrvatsko tržište. Treba reći da 2014. godine, kada je tvrtka Frutarija u Lipiku krenula s realizacijom investicije gradnje najmodernije ulo hladnjače u Slavoniji kapaciteta 3000 tona, koja je procijenjena na više od 3 milijuna eura, samo se moglo nagađati što će to značiti za razvoj lipičkog kraja. Upravo s ciljem promocije voćarstva, ali i općenito poljoprivrednih proizvođača, u Lipiku se održavaju Dani voćara, u kojem od početka aktivno sudjeluje i tvrtka Frutarija. Frutarija je svake godine glavni organizator svega toga i to je bila naša ideja već prije 4 godine, ovo je već 4. godine sajam. Mi pokušavamo stvoriti to jedno veliko tijelo koje je puno veće nego što je bilo 1. godine. Sad imamo preko 150 OPG-ova koje smo uspjeli oko sebe sjediniti, s kojima smo mi glavni izvor i financiranja, ajmo reći, i prezentiranja njihovih proizvoda dijelom cijele Hrvatske. Frutarije je to važno zbog OPG-ova i naših kooperanata oko kojih se sve i vrti. Jeli? Znači, mi smo glavno srce koje pumpa vanka, ali oni su sve ovo ostalo što dovodi do nas da bi mi mogli to prezentirati, prodavati, širiti dalje i opskrbljivati građane Hrvatske, a sad već idemo i vanka, ali sa svježim
slavonskim pretežno voćima i povrćima. Frutarija je danas važan čimbenik razvoja lipičkog kraja, što potvrđuje i gradonačelnik Lipika. Danas ste vidjeli ovdje veliki broj izlagača, veliki broj onih koji smo uspjeli animirati, koji su se počeli baviti proizvodnjom voća, koji su se počeli baviti proizvodnjom povrća i koji su u konačnici dobrim dijelom i kooperanti, evo naše već prije spomenute tvrtke. Porastu broja onih koji se na lipičkom području bave voćarstvom svakako doprinosi frutariji na ulo hladnjača u Lipiku, u kojoj se skladište brojni proizvodi. Glavno je korn biznis je jabuka, jeli? Međutim i krompir i kapula, odnosno crveni luk, i šljiva i kruška. Evo vidite, mi smo izložili jedan dio koji je sad trenutno. Sad će uskoro doći mandarina za koji dan, jeli? Već je ima, ali još je zelena. To su glavni veliki količine i voća koja mi i povrća koja radimo za cijelu godinu. Frutarija je ponosna na broj OPG-ova s kojima je ostvarila suradnju. Proces nalaženja je ovakvi sajmovi, web stranice, promocija, znači vidovi, vi ćete isto pomoći u tome, jeli, vaš vid preko televizije, svi ti OPG-ovi mahom i znaju se između sebe, ljudi koji proizvode krumpir se između sebe znaju, ko kapulu, ko jagode, ko jabuku, ko krušku, svi se oni znaju između sebe. Dovoljno je s jednim održati normalan odnos, do godine ćete ih imati još troje, još petro, još sedmoro. U sklopu dana voćara Lipika održan je i stručni panel o voćarstvu na temu razvoj malih obiteljskih voćnjaka u fokusu europske poljoprivredne politike. Jedan od predavača na tom događanju bio je upravo i direktor frutarije. Ono što sam ja tija kazati, ja sam se tija zahvaliti vezano za šemu voća ove godine, u kojoj smo jako puno uložili i medijski i snage i sile i sa OPG-ima razgovarali. Tako da ove godine, za razliku od prošle godine, smo se proširili na grad Zagreb, proširili smo se na grad Šibenik, na Rogoznicu, na Vodice, na cijeli grad Sinj i okolicu, na Omiš, na Kaštela. Žao mi je što nismo uspjeli na Imotski, Zadar i Knin, pošto su nam se jako kasno javile sve te škole. Ove godine imamo skoro 80 škola, imamo preko 35.000 djece koja jede voće iz ovog kraja, od svih tih OPG-ova. Ti gradovi vjerojatno nikad nisu znali da će jest voće iz ovoga, niti ovaj čovjek odavde zna da će ikad njegovo voće, njegova šljiva kruška sutra nam biti plasirana u školi, u Vodicama recimo, jeli? A danas smo mi to omogućili i mi ćemo se širiti i dalje što se toga tiče i ja mislim da danas zastupamo možda, ako ne prvo, ono sigurno drugo mjesto što se tiče šeme školskog voća i snabdijevanje škola isključivo hrvatskim voćem i povrćem. Ali kažem isključivo jer frutarija ne kupuje vani voće za snabdijevanje. Recimo i to da se upravo zahvaljujući šljivama koje su bile u frutarijinom skladištu u Lipiku i na ovogodišnjim danima voćara u tom gradu moglo održati natjecanje u spremanju pekmeza, takozvana pekmezijada, koja je okupila velik broj natjecateljskih ekipa. U Bjelovaru je održana već tradicionalna manifestacija Pčelari, grad u Bjelovaru. Ove se godine na sudjelovanje odazvao rekordan broj izlagača, uglavnom pčelara iz bjelovarskog kraja. Za razliku od prošle godine kada je mraz odnio Bagramovu pašu, bjelovarski pčelari ovogodišnjim rezultatima mogu biti više nego zadovoljni. Najbolje pčelinje proizvode izložili su tako na jubilarnoj 10. manifestaciji Pčelari grad u Bjelovaru, a sve s ciljem približavanja kvalitetnih proizvoda domaćim kupcima. Potrebno je to, složni su pčelari, ponajviše zbog problema s uvozom meda i plasmanom na tržište. Uvezeno je preko 1000 tona meda ove godine. Svi ovi preprodavači i prerađivači meda, neću reći da je to kvaliteta. Iako kažu da je to prošlo analize Bernu ovom onom, ali ja ipak mislim i držim da je u našem pčelarstvu, da naši pčelari imaju daleko, daleko kvalitetniji med i jeftiniji nego što ga oni plasiraju u svoje trgovačke lance. To nije težak udarac pčelarima, nego je to udarac građanima i potrošačima. Jer evo, kao znate, grad je pokrenuo bjelovarski doručak gdje gledamo da građani i ljudi dobe kvalitetan med i ostale proizvode od nas, lokalnih proizvođača. S obzirom na to da su lokalno proizvedeni pčelinji proizvodi, a posebice med, kvalitetniji i jeftiniji od onog uvoznog,
Pčelari se s pravom pitaju gdje i zašto uopće nastaju problemi. Ušli smo u Europsku uniju i normalno sloboda uvoza je, ne može se to spriječiti. Iako mi stalno napominjemo i preko Pčelarskog saveza Hrvatske nastojimo to na neki način smanjiti, ali politika je takva i tu se teško možemo izboriti. Normalno mi se borimo samo kvalitetom. Uz izložbeno prodajni, pčelari i udruge Bilogora manifestaciji su dodali i edukativni karakter, pa su tako posjetitelji mogli sudjelovati na raznim radionicama i predavanjima. Bilo je to sve što smo vam pripremili u ovotjednom mirisu zemlje. Budite s nama i iduće nedjelje, a do tada doviđenja.